Zdravo, zdravo, dragi moj. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Žao mi je što je došlo do ovoga. Ja kunem se da ću te uvijek voljeti. Voljeti samo tebi. Izliječila si rane moje prošlosti. Uspjela si učiniti da se opet osjećam voljeno. Volim te. I uvijek ću te voljeti. Samo je jedna stvar za pamćenje. Uspjela si da promijeniš demona, da bi se on zaljubio u tebi. Veliki pozdrav.